Dobar vam dan i dobrodošli u novu emisiju Gradska skica portala Volim Ivanić. Danas ćemo razgovarati o Petrovu, a ko više može znati o Ivanić gradu od toga nego naš današnji gost Ivica Kozjak. Ivica, evo dobrodošli u emisiju. Hvala na pozivu. Evo, rado se odazivljem na bilo koji vaš poziv. Evo, možemo odmah o Petrovu, naravno da se događa 29.6. kad je Petrovo. Cijeli program možda bi, evo, za početak bilo dobro reći, to su povijesne postrojbe. Pa Petrovo, evo, ove godine ide kao peti mimohod povijesnih postrojbi u Ivanić gradu. I ove godine nam Petrovo pada točno na sam blagdan Svetog Petra Apostola, 29.6. u subotu. Tako da smo opet u zajedništvu sa gradom Ivanić gradom, turističkom zajednicom, župom Svetog Petra Apostola i našom domicilnom institucijom povijesne postrojbe, a to je sad Muzej grada Ivanić grada, organizirali ovogodišnje Petrovo u samu subotu 29.6. Očekujemo dolazak negdje na razini lanjskog, znači oko 25 postrojbi. Za sad imam 22 sigurno, još 5-6 mi mora javiti da li dolaze. Ja računam da će, znači, biti negdje oko 25. Možete nekada brojiti, ali pretpostavljam da su neki možda i iz inozemstva. Pa ovako, imamo za sad samo još postrojbe iz Bosne i Hercegovine, jer nam je malo problem. Imamo dobrih kontakata sa postrojbama iz Austrije i Mađarske, međutim problem nam je ne toliko smješta koliko pažnje oko njih. Znači, za Mađare trebali bi nabaviti nekog ko zna mađarski ipak i da ih prati 2-3 dana, da je sa njima. Teško nam je malo tak se ekipirati. Možda bi trebalo u buduće kad dolaze Mađari, možda neki student koji je ungaristiku ili mađaristika. Morat ćemo se malo više oko toga angažirati. Tako da nam, evo, ove godine nam dolazi udruga Vitezova Kraljevskog grada Jajca. Najvjerojatnije i Hajdučka družina Mijata Tomića iz Tomislavgrada, to bi bile jedine inozemne postrojbe iz Bosne i Hercegovine, a koje su inače i članice Hrvatskog saveza povijesnih postrojbi, pošto na razini Bosne i Hercegovine ne postoji takva asocijacija, onda su članjene u Hrvatski savez povijesnih postrojbi. Dok iz Hrvatske nam dolaze dragi gosti od Vinkovaca do Omiša. Cirka 25 postrojbi. Naša je želja da se kod nas okupljaju prvenstveno sve postrojbe sa područja Zagrebačke županije. Tako da bismo to mogli prikazati kao jednu županijsku smotru povijesnih postrojbi sa dragim gostima. Međutim, evo, ove godine nam dvije postrojbe sa područja Zagrebačke županije ne mogu doći zbog prije preuzetih obveza. Ali tu su svi ostali dragi gosti koji će nam se pridružiti. Kakav je program, evo, taj dan? Pa za postrojbe iz daljega je pripremljen doček večer uoči, oni će prenoćiti u đačkom domu. Ujutro očekuje se prijem svih postrojbi između 8 i 8.45 sa doručkom u đačkom domu. U 8.45 pred đačkim domom počinje formiranje kolone, znači za mimohod. Mimohod bi krenuo u 9 sati, ulicom Slobode, Omladinskom, Kralja Tomislava, do spomenika poginulim hrvatskim braniteljima, gdje bi se nakon nekakvih 12 minuta hoda koliko imamo položio vijenac poginulim hrvatskim braniteljima, odala počast i uključili bi se do 9:30 u procesiju u organizaciji župe i župnika Svetog Petra Apostola, našeg velečasnog Branka Koretića. U 10 sati je misa, računa se da će trajati negdje do 11:30, iza toga bio bi prijavak svih postrojbi našem gradonačelniku, pozdravni govori, prijem za zapovjednike svih povijesnih postrojbi u prostorijima gradske uprave sa podjelom zahvalnice i prigodnih skromnih darova i u 13:00 ručak. Iza toga su svi pozvani na fišijadu koju ćemo mi otvoriti negdje u 14.30 sa glasnim pucnjima iz topa i kubura,
gdje ćemo provesti, eto, još jedno, nadam se, jako ugodno popodne u druženju zajedničkom. I ujedno će svi naši gosti iz povijesnih postrojbi vidjeti i kakve su naše mogućnosti organizacije IFIŠIADA i ostalih takvih gradskih događanja, gdje evo, mi nastojimo kako braniteljske udruge, tako i sama povijesna postrojba obogatiti jedan društveni život našeg grada. I turističke, ne? I turističke, naravno, jer... Možda neko dođe u neko drugo vrijeme kad nisu samo manifestacije. Da, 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 jer išli smo, tu su veliku ulogu u organizaciji prvog Petrova 2018. godine imali, nažalost, spokojni gospode Goran Leš i Leo Ordanić, koji su upravo tražili jedan moment iz povijesti grada koji je možda zapostavljen. A to je baš prošćenje za Petrovo, znači za župni blagdan i sa nekakvim onim klasičnim prošćenjem, ali kako dobiti ljude na to, onda idemo probati s povijesnim postrojbama. Ipak da ljudi vide nekako bogatstvo te hrvatske vojne povijesti, da ih i to privuče uz vjerničke, naravno, motive koje, ljudi koji dolaze na svetu misu, ali da privučemo i ostalo građanstvo na taj prostor u to vrijeme, kako bismo, eto, ipak još dobili jedan događaj u gradu koji bi zaslužio, evo, pažnju i građana i gostiju. I... Možda bi mogli, evo, moj savjet, napraviti možda simpozij nekom zgodom ili, ne znam, za 10. obljetnicu, kako su nastale te postrojbe, da nekako izmijenite iskustva, osim ovako privatno, da to ostane zabilježeno na stručan način kako radite u suradnji sa muzejom Ivanišgrad, možda bi to bila dobra prigoda. Pa bi. Inače, odmah da spomenem, ovo je sad nam je 5. mimohod, ne? Na godinu povodom 6. planiramo kontaktirati druge, prvenstveno neka kulturne institucije, počevši od braće Hrvatskog Zmaja, sve ove naše lokalne, pa bi u Ivaniću priredili proslavu 1100 godišnjice Hrvatskog kraljevstva. Ivanišgrad je jedan od rijetkih mjesta u Hrvatskoj koji ima svoj spomenik posvećen 1000 godišnjici Hrvatskog kraljevstva. To je, taj spomenik je negdje početkom srpnja 1925. postavljen. Naša bivša udruga je osnovana 4. srpnja 2016. Petrovo je 29.6. Znači, to je jedan, bliske su datumi gdje bismo, znači, u jednom događanju biti obilježili prvenstveno 1100 godišnjicu Hrvatskog kraljevstva, ali i odmah i Petrovo, i eto, na godinu će nam biti 9 godina, ajde, od kad smo kao povijesna postrojba osnovani. I to velimo, planiramo dići ipak na jednu razinu gdje smo u pregovorima s gradom da se i sam spomenik obnovi, pošto je gore replika i onog lava je već ruinirana, a original je pronađen u prostorijama, ja mislim, komunalnog centra bivšeg suda, dok je još komunalni centar tamo bio, tako da bi se i to postavilo, da bi ipak na jedan način proslavili taj važan jubilej iz povijesti hrvatskog naroda. Samim tim, velim, je obogatili naš program za Petrovo. Zanima me sad ovako, čisto na ovoj privatnoj razini, kad se vi susrećete sa svim tim ljudima, znam da ste vi ovdje kao jedan od organizatora ili glavni organizator, morate trčeći biti sa svima. Bojim se da ne stignete porazgovarati ili izmijeniti nekakva, više ste praktične naravi je vaša uloga, da vi možete točno posložiti gdje ko mora biti postavljen, smješten, da ceremonija postoji. Da, da, da. Ma dobro, što se tiče organizacijskog dijela ovog našeg tu domaćeg, ljudi koji su učesnici, znači osiguranja, razno razna, redari, sve, svako zna svoje mjesto i tu to zna par dana prije. Tu ja više nemam onda brige. Ima i drugi čovjek koji brine u biti o tim ljudima da sve prođe u redu. A što se tiče samoga provedbenog dijela ovog sa povijesnim postrojbama, uvijek se prije nekakvog događanja okupe se zapovjednici i njima se prenese što se radi, tako da onda i oni znaju i znaju prenesti svojim ljudima da kad idu neke zapovjede, da kako se ponašati, kud krenuti, gdje se postrojiti, kako to ide. Tako da nema tu nekakvog velikog posla. Najveći dio je u organizaciji samo i prije, jer ima
stotinjak detalja koje treba posložiti da bi ta slika na kraju lijepo izgledala, ali međutim, već evo peti put to organiziramo tako da više manje, to je već rutina. Vi radite također i uzvratne susrete kad odlazite na njihove proslave. Da, moramo, jer ako ne idete nikud, neće ni vama doći drugi. I to je stvarno, ja velim ovih nekakvih 8 godina djelovanja povijesne postrojbe Ivanić Grada, obišli smo cijelu Hrvatsku, pola Bosne i Hercegovine, dio Mađarske, dio Austrije. I lijepo je kad te ljudi pitaju odakle ste i kad ti možeš reći iz Ivanić Grada. Aha, čuli smo za to, a šta imate vi, pa o, naftalan, bučino, bučijada, bučino, onda se ljudi prisjete. I na taj način mislim da pridonosimo i samoj promociji grada. Vi ste kao ambasador ili veleposlanici Ivanić Grada. Da. I smatramo, velim, da na taj način, osim što prikazujemo taj dio vojne povijesti, gdje je ipak Ivanić Grad kroz 300 godina bio vojno-krajiška utvrda i nije bio ni u sastavu Hrvatske, nego u sastavu Varaždinskog generalata, direktno pod upravom Beča. To je, velim, jedan veliki period Ivaničke povijesti. Osim prezentacije te povijesti, mislim da smo i dobri i turistički promotori Ivanića i naših tu dostignuća i ljepote našeg grada. I običaja, da. Tako je, da. Jer prvenstveno svi članovi povijesne postrojbe rade to volonterski i vodi ih jednostavno ljubav prema mjestu u kojem žive. Evo, mislim da smo taman onako fino lijepo zaokružili. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Želim vam naravno da sve protekne kao i do sada, što je sa što manje zbrke, nema nesporazuma, nego sa uživanjem. Da. Ipak su to sve prijatelji. Da. I što imaš više prijatelja, to si bogatiji, a tako? Hvala. Ivanić Grad rado ugošava sve ljude koji dođu u naš grad. Da. Hvala Ivice. Hvala vam, ovo je bio Ivica Kozjak, zapovjednik povijesne postrojbe Ivanić Grad. Pratite nas na društvenim mrežama, na portalu Volim Ivanić, na YouTube-u i na Facebooku. Do neke nove zgode, lijepi pozdrav iz studija portala Volim Ivanić. Sadržaj je sufinanciran sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.